U Turskoj se naredne nedjelje održavaju predsjednički i parlamentarni izbori. Najveći broj Turaka s pravom glasa izvan Turske živi u Njemačkoj, a u ovoj zemlji živi oko 1,5 miliona ljudi koji imaju pravo glasa na turskim izborima. O tome razgovaramo sa novinarkom Deutsche Wellea Zoricom Ilić. Zorice, kako se gleda u Njemačkoj na izbore u Turskoj? Dok ekonomisti i politiko primjerice smatraju da je riječ o najvažnijim izborima u svijetu u ovoj godini, njemački mediji ih nazivaju sudbonosnim. Naime, ono što bez iznimke navode svi mediji jest da Recep Tayyip Erdogan nakon 20 godina vladavine prvi put ne može biti siguran u svoju pobjedu na izborima za predsjednika Turske. Navodi se da brojne ankete daju blagu prednost opozicionom kandidatu Kemalu Kılıçdaroğlu, odnosno da se vodi vrlo tijesna utrka između njih dvojice. Republika Turska, koja simbolično upravo u ovoj godini obilježava 100 godina postojanja, se nalazi na prekretnici, ocjenjuje se ovdje. Na ovim izborima se, to je naglasak u svim njemačkim, odnosno zapadnim medijima, odlučuje o ključnom pitanju za zemlju, a to je hoće li se Turska razvijati u sekularnu i demokratsku republiku ili u bliskoistočnu islamsku republiku. I dok se stiče dojam da su neki mediji već sigurni u Erdoganov poraz, dobri poznavatelji prilika u Turskoj su dosta oprezniji i naglašavaju da se Erdogan i u prošlosti više puta izvlačio iza njega politički osjetljivih situacija. Ono što je izvjesno jest da je aktualni predsjednik Erdogan pod pritiskom, navodi se ovdje. S obzirom na neizvjesnu utrku za predsjednika, očekuje se da bi upravo Turci bili ti koji u inozemstvu žive ključni, odnosno presudni za ulogu za ishod izbora. Kakvo je raspoloženje među Turcima u Njemačkoj? Erdogan ima brojne pristalice u Njemačkoj. Na prošlim izborima 2018. godine on je dobio 65% glasova Turaka koji žive u Njemačkoj. U samoj Turskoj je, podsjetimo, tada dobio 53% glasova. Dakle, niko ovdje ne očekuje da bi opozicioni kandidat mogao dobiti više glasova od Erdogana. Govorim dakle o prognozama glasanja Turaka koji žive u Njemačkoj. Promatrači navode i da je Erdogan vrlo rano započeo svoju kampanju ovdje i da je jako mnogo investirao u nju. Ona se naravno razlikuje od ranijih kampanja, dakle nije bilo velikih nastupa u dvoranama velikih gradova kao što je primjerice bio njegov čuveni predizborni skup u Kelnu 2014. godine. Jedan od razloga za to je naravno i činjenica da je Njemačka promijenila zakone kada je riječ o predizbornim kampanjama političara iz zemalja koje nisu članice Europske unije. Shodno tome, nastupi političara iz tih zemalja moraju biti 6 mjeseci ranije najavljeni, a 3 mjeseca prije izbora su čak ovdje zabranjeni. Koji su razlozi Erdoganove omiljenosti među Turcima u Njemačkoj? Više je razloga za to. Stručnjaci za pitanja migracija koji se konkretno bave pitanjima Turaka u Njemačkoj govore o tome da jedan od razloga treba tražiti u istoriji migracija turskih gastarbajtera, dakle radnika na privremenom radu. Oni su, kako navode stručnjaci, u Njemačku uglavnom došli iz ruralnih područja Turske i većina njih bira konzervativce. A za trenutnu najveću opozicijnu stranku, Republikansku narodnu stranku, dakle stranku čiji je vođa bio osnivač moderne Turske, Mustafa Kemal Atatürk, glasaju najvećim dijelom u progresivnijim sredinama, glasaju elite i sekularisti. A ovi slojevi, kako navode stručnjaci, nisu dovoljno zastupljeni u Njemačkoj. Uz ovo, kako također navode stručnjaci, postoji protest prema njemačkoj javnosti koja uslijed vrlo kritičnog izvještavanja medija o Erdoganu razvija negativan stav o njemu. I još jedan od razloga koji stručnjaci navode jest da se ni Turci treće generacije koji žive u Njemačkoj ne osjećaju prihvaćeno u ovom društvu. Erdogan im s druge strane stvara emotivnu vezu s Turskom. Govorili ste malo čas o kritičkom izvještavanju njemačkih medija o Erdoganu. Na koji način mediji u Njemačkoj gledaju na 20-godišnju vladavinu Recepa Tayyipa Erdogana? Opća je ocjena da je Erdogan imao utjecaja na Tursku kao ni jedan drugi političar u toj zemlji od osnivača Republike Mustafe Kemala Atatürka. No, Erdogan je danas za medije u Njemačkoj autokrata, neko ko ugrožava demokratiju, pravnu državu, ljudska prava, ograničava slobode medija, hapsi neistomišljenike i novinari itd. A Erdogan je
prije 20 godina, ne samo u Njemačkoj, bio percipiran kao nositelj nade. Kao premijer je, navodi se ovdje, reformirao privredu, uveo opću zdravstvenu zaštitu, gradio mostove, ulice, aerodrome, doveo do stvaranja turskog srednjeg sloja. 2004. godine mu je tadašnji njemački kancelar Gerhard Schröder dodijelio nagradu za Europljanina godine i proglasio ga za velikog reformskog političara. Kratko nakon toga je Brisel započeo pregovore o pristupanju Turske Europskoj uniji. No, onda je došlo do nadaleko poznatih protesta u Gezi parku u Istanbulu 2013. godine, koji su počeli kao akcija spašavanja drveća u parku, a prerasli u masovne proteste širom zemlje. Erdogan ih je brutalno ugušio i za promatrače u Europi je time bio razotkriven. Umjesto reformatora pokazao se kao autokrata, navodi se ovdje. Nakon toga je uslijedio neuspjeli puč protiv Erdogana 2016. godine, mjere koje je potom poduzeo hapšeći brojne osumnjičene za učešće u pokušaju puča su također naišle na velike kritike na zapadu, a onda je kritikovan potom bio i zbog prelaska na predsjednički sistem u Turskoj, koji Erdoganu, odnosno predsjedniku, daje znatno veće ovlasti. Kako bi ilustrirali tu njegovu preobrazbu od nositelja nade do, kako ga ovdje vide, autokrate, mediji često citiraju samog Erdogana koji je 90-ih rekao: demokratija je samo voz u koji se ukrcamo dok ne stignemo na odredište. Kakva su očekivanja u slučaju Erdoganove pobjede, odnosno poraza? Sam Erdogan je izjavio da je Zapad protiv njega. Ovdje se ocjenjuje da bi u slučaju Erdoganovog poraza u brojnim europskim prijestolnicama odahnuli, jer se očekuje da bi pobjedom opozicije odnosi s Turskom bili jednostavniji. Erdogan je naime posljednjih godina došao u sukob sa nekim važnim partnerima svoje zemlje na zapadu. Posebno je tu tren u oku njegov odnos sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Tu je i sukob sa Grčkom i Ciprom zbog rezervi plina u istočnom Sredozemlju i tako dalje. S druge strane, Erdogan treba zapad da bi prevazišao ekonomsku krizu u kojoj se zemlja nalazi. Promatrači međutim ocjenjuju da se ne može očekivati trajno poboljšanje odnosa sa Turskom ukoliko Erdogan pobjedi. Kada je riječ o opozicionom kandidatu, tu se očekuje da bi moglo doći do poboljšanja odnosa, ali ne na svim poljima, upozoravaju dobri poznavatelji prilika. Naime, on obećava povratak prozapadne politike i oživljavanje pristupnih pregovora sa Europskom unijom, no on je također najavio povratak sirijskih izbjeglica iz Turske u njihovu zemlju, što je otvorilo pitanje i strah da li će Ankara odustati od sporazuma sa Europskom unijom o zadržavanju izbjeglica u toj zemlji koji je, znamo, potpisao Erdogan. Opozicija je najavila naime da će preispitati taj sporazum. Upravo zbog ovog sporazuma neki promatrači smatraju da je odnos kako vlade Angele Merkel, tako i aktualne vlade Olafa Scholza u Berlinu prema Turskoj bio blag posljednjih godina.